Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u grad Vukovar, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Vukovarska kronika. Ovotjednu emisiju imamo u posebnom izdanju iz razloga što ćemo slaviti životno djelo jedne velike Vukovarke, ravnateljice Gradskog muzeja Vukovar, koja je za svoj veliki doprinos kulturnom životu u gradu Vukovaru dobila i nagradu za životno djelo Gradskog vijeća grada Vukovara. Ovako je dvorac Selc u Vukovaru izgledao nakon rata, a ovako izgleda danas. Tek jedno je od ovo postignuća ravnateljice Gradskog muzeja Ruže Marić, koja je ove godine od Gradskog vijeća grada Vukovara za svoj nesebičan rad dobila je nagradu za životno djelo. Kada pomislim na Gradski muzej Vukovar, gotovo da smo vršnjaci, kad je muzej osnovan, znači nekako godina kasnije ja sam se rodila i evo kao da nam je bilo suđeno da ćemo jedan dobar dio života provesti zajedno. Naime, nakon završene gimnazije bilo je pitanje što upisati, a zapravo sam i potaknuta onako romantičnim razmišljanjima o arheologiji, naravno misleći na Atenu, na prekrasne spomenike u Grčkoj, pa onda na piramide, upisala arheologiju. Naravno, ispostavilo se vrlo brzo da arheologija je daleko prizemljenija, odnosno u ovom našem slavonskom prostoru gotovo da je i u zemlji, i da je to prapovijesna arheologija koja nema tako spektakularne nalaze u onom momentu kada se oni istražuju. Međutim, naravno, kroz studij, kroz upoznavanje različitih kultura i slojevanja, znači naprosto sam se zaljubila u arheologiju i evo, naravno, s obzirom da se radi o Gradskom muzeju u kojem sam dolazila i gdje sam bila u vrijeme studija, a koji je vodio brigu o arheološkom lokalitetu u Čedol, sve se to poklopilo i da ta moja arheološka sanjarenja zapravo budu materializirana u projektima arheoloških istraživanja Vučedola. I evo, to je onda, znači, bio i meni poticaj da nakon završenog studija, uz želju da se svakako vratim u Vukovar, da dobijem evo i radno mjesto na kojem sam mogla napredovati i u svoje kolege, tadašnje ravnatelje, evo sve do danas, razviti jednu stvarno veliku muzejsku priču. Priča o životu Ruže Marić, priča je o obnovi dvorca Elc, o stvaranju stalnog postava Gradskog muzeja, no i priča o stvaranju brojnih manifestacija kroz koje je Gradski muzej postao nositelj kulturnog života u gradu na Dunavu. To je sigurno uzajamno bilo djelovanje, jel? Moja želja i nakon progonstva i Domovinskog rata vratiti se ponovno u Vukovar, a i te potrebe zapravo da se obnovi cjelokupna kulturna baština i da se naravno obnovi dvorac Elc. U to vrijeme naših sanjarenja u samom progonstvu, dakle u Muzeju Mimara u Zagrebu, imali smo planove, ali u tom trenutku oni sigurno nisu mogli biti toliko opširni, toliko veliki kako će se to u stvarnosti realizirati nakon godina povratka. Od 98. stvarno ona želja da se utkamo u temelje ovoga grada rezultirala je time da nam je tadašnji ministar kulture gospodin Božo Biškupić uslišio našu želju da se mi vratimo u srušeni dvorac i naravno poduzeo korake da se napravi primarna obnova, tako da smo dobili urede, kancelarije, prostore za izložbe i gdje smo mogli, dakle, u toj ruševini nakon punih 7 godina progonstva započeti novi život muzeja. Bila je to jedna nevjerojatna zapravo i životna priča, a i priča grada Vukovara u kojoj je sudjelovao veliki broj naših prijatelja, svih onih zapravo koje smo susretali i sa kojima smo radili na rekonstrukciji kulturne baštine u Vukovaru, jer smo mi nakon progonstva bili smješteni prvo u Muzejskom dokumentacijskom centru, a zatim smo također dobili prostor u Muzeju Mimara gdje smo djelovali 7 godina sa velikim projektima, izložbama u suradnji sa mnogim muzejima. Naravno da Ministarstvo kulture koje je
cijelo vrijeme vodilo brigu o nama je zapravo jutrilo put naših mogućnosti, a želja i također drugih kolega, drugih umjetnika koji su imali, ako govorimo o muzejima, građu sa vukovarskog područja i koji su htjeli tu građu u povremenim izložbama izložiti, a isto tako jedna velika akcija koju je pokrenuo gospodin Božo Biškupić bila je sakupljanje umjetničkih slika, odnosno umjetnina naših prvohrvatskih, a onda se to evo proširilo i na europske i svjetske umjetnike. Upravo je ta zbirka koja je nosila naziv Muzej Vukovara u progonstvu i bila početak kulturne obnove grada Vukovara. To je paralelno tekao proces i traženja mogućnosti povratka i traženja mogućnosti povrata umjetnina. I unutar Ministarstva kulture, gospođa Branka Šulc kao pomoćnica ministra vodila je taj cijeli projekt. Pa kako se paralelno zapravo sa težnjama za povratkom i prvim danima povratka otvorila ta mogućnost, znači da mi nakon niza gostovanja u nizu gradova i muzeja po Hrvatskoj u našem srušenom dvorcu ELS otvorimo vrata za naše domaćine u drugim prostorima, započeli smo niz manifestacija koja su izrasle, evo danas nakon toliko godina govorimo o 22 godine kontinuiranog održavanja festivala komorne glazbe, održavanja vukovarskih adventskih svečanosti, niza manifestacija, priredbi vukovarskog salona u kojima su nam naravno pomagali naši suradnici, voditelji tih projekata kao što su i dr. Aleksandar Durman s obzirom na formiranje izuzetnog projekta Arheološkog parka i Muzeja vučedolske kulture. Tu je Vlasta Đura koja je vodila festival komorne glazbe. Tu je akademski slikar Dubravko Adamović koji je organizirao zajedno sa umjetnicima Hrvatske dva vukovarska salona gdje je predstavio stvarno reprezentativnu sliku, likovnu sliku cijele Hrvatske, a zatim niz naših drugih suradnika sa kojima smo ostvarili i priredbe tradicijske kulture, zatim razne izložbe, manifestacije, predavanja, kongrese i gdje smo zapravo punim životom živjeli upravo u razrušenom dvorcu ELS, oslanjajući se na naše suradnike, oslanjajući se naravno na muzealce koji su evo zajedno u ovom razrušenom dvorcu radili zajedno s nama, ali također i na naše sugrađane koji su takvim postupnim i vrlo dugotrajnim vremenom povratka uključivali se u naše manifestacije. Obnova dvorca ELS, zaštićenog spomenika kulture iz 1749. godine, bila je dio projekta istraživanja obnove i revitalizacije kulturne baštine Ilok Vukovar Vučedol, za koji su Hrvatska vlada i Razvojna banka Vijeća Europe osigurali više od 300 milijuna kuna, od čega je 95 namijenjeno obnovi dvorca, koji se nalazi na novčanici od 20 kuna. Upravo projekt koje je vodilo Ministarstvo kulture, a projekt je Vlade Republike Hrvatske, koji je obuhvatio obnovu kulturne baštine na cijelom ovom području, uključujući Ilok, naravno Vukovar i Vučedol, je omogućio rekonstrukciju kompleksa dvorca ELS i unutar njega stalnog postava, također izgradnju muzeja vučedolske kulture i također u nastavku rekonstrukciju i obnovu spomeničke baštine unutar barokne jezgre našega grada, a dosezao je i obuhvaćao i grad Ilok sa obnovom zidina i muzeja grada Iloka. Taj veliki kompleksni projekt je zapravo i doveo do toga da smo postupnim događanjima, među kojima je bilo povrat umjetnina iz Novog Sada, među kojima je također bio nakon tog povrata niz restauracija svih predmeta koje smo spremali za stalni postav. Dakle, bilo nam je omogućeno da ćemo postupno moći
našoj vukovarskoj, povratničkoj, građanima, je li tako, također i hrvatskoj javnosti pokazati tu izuzetnu kulturnu baštinu grada Vukovara. Naime, sve te godine progonstva od 1991. godine, tog postupnog povratka gdje se čitav niz naših sugrađana ili rađao u progonstvu ili su bili dovoljno mladi da se ne sjećaju zapravo kako je Vukovar izgledao, ili da podsjetimo one starije, dakle bili su oni prema kojima smo usmjerili sve ove aktivnosti u želji da rekonstrukcijom kulturne baštine u stalnim postavima pokažemo kolika je i važnost bila uloga njihovog grada u tom dugačkom povijesnom razdoblju, jer osim arheološke prošlosti koja se najviše očituje na arheološkom lokalitetu Vučedol, mi govorimo i o 700 godina razvoja samoga grada Vukovara, gdje je on od tih prvih svojih spomenika ipak bio središte cijele ove regije. Prvo kao središte Vukovske županije, zatim Vukovarsko-srijemske, odnosno sada je Vukovarsko-srijemske, a prije toga u vrijeme carice Marije Terezije, županije Srijemske. Znači da Vukovar je tu svoju priliku dobio otvaranjem stalnih postava i mi smo, evo, 2014. godine sa nizom suradnika i svih tih interpretacija bili u mogućnosti našoj javnosti pokazati tu izvanrednu kulturnu baštinu. I to otvaranje našeg muzeja teklo je isto postupno, jer smo 2011. otvorili zgradu kao završene građevinske radove, 2013. u siječnju otvorili ovo prizemlje sa prekrasnim palačastim dvoranama u kojima smo mogli razvijati sada u obnovljenom kompleksu naše manifestacije, i u siječnju 2014. otvaranje stalnog postava koji je prezentirao jedno veće razdoblje od prapovijesti pa sve i do danas. No i tu nije bio kraj onoga što smo željeli i trebali pokazati hrvatskoj javnosti, a to je otvaranje stalnog postava izuzetne zbirke Bauer, dakle jedne važne kolekcije umjetnika hrvatske moderne, koja je u svojoj reprezentativnosti uvijek prisutna i u drugim izložbama velikih muzeja koji, radeći ili autorske izložbe ili vremenske, uvijek traže da se i poneki eksponat iz te zbirke priključi da bi prezentirao tu širu hrvatsku likovnu scenu. Zatim smo godinu dana kasnije, odnosno na datum kada smo se vratili u razrušeni dvorac i otvorili ga za naše posjetitelje, to je bio 27. svibnja, otvorili smo zbirku upravo tih donacija koja je nastajala već 92. treće godine i koja je obišla cijelu Hrvatsku, i gdje smo onda u stalnom postavu pokazali taj jedan nevjerojatan skup ljudi, umjetnika oko grada Vukovara, jer svaka ta donacija nije bila samo donacija jedne slike, umjetnine ili skulpture, crteža, grafike, nego je to bila iskazana ljubav prema Vukovaru, to zajedništvo s kojim smo zajedno radili obnovu Vukovara. Dakle, zbirka Muzej Vukovara u progonstvu je na neki način i zaokružila onda cjelokupnu prezentaciju naših kolekcija, naših zbirki koje smo, evo, čuvali i koje smo proveli kroz rat. Naravno da u cijelom tom vremenskom periodu se događao i čitav niz drugih manifestacija, izložbi. Mi smo bili prvo i domaćini, ali uvijek uključeni i u festival glumca, jer nakon ulaska u Vukovar, nakon povratka, prve predstave su se upravo i održavale u toj ruševini. Također smo uključeni u Lutkarsko proljeće, gdje su također prve predstave bile ovdje kod nas u festival filma. I naravno kroz sve ove druge manifestacije gdje smo dijelom bili ili domaćini ili smo zajedno sa drugim ustanovama u kulturi dijelili te sadržaje. Naša suradnja sa Hrvatskim domom je izuzetna i veže nas čitav niz
niz uglavnom glazbenih projekata, ali isto tako surađujemo i sa gradskom knjižnicom, sa Institutom društvenih znanosti Ivo Pilar. Tu smo također vezani za Ružičkine dane, pa smo tu onda povezani i sa veleučilištem, prvenstveno Hrvatskim domom i dakle u tom dugom nizu godina održavanja Ružičkinih dana, jer smo i prije rata uz ovu zavičajnu zbirku koja je bila smještena u Velikom dvoru kompleksa dvorca Elc također imali u našem sastavu memorialni muzej posvećen Lavoslavu Ružički i imali smo također i muzej novije povijesti. No nakon povratka sve se je ovdje skoncentriralo u daleko većem kompleksu dvorca Elc. Gradski muzej Vukovar svrstan je u najbolje muzeje na području cijele Europe. Mi smo sada nakon svih tih događanja, nakon svih tih prezentacija i otvaranja stalnih postava bili u mogućnosti se kandidirati na europske te natječaje koji svake godine biraju najbolje muzeje koji trebaju i govoriti o važnosti kulturne baštine, o njihovoj ulozi u zajednici i govoriti naravno o ljepoti prezentacije, suvremenosti i onog vezanja za publiku koja uključuje naravno i mlađe generacije i one starije. I upravo je zahvaljujući svim tim aktivnostima i tom stalnom postavu kojega je u likovnom smislu oblikovala Nikolina Jelavić, dizajnerica iz Zagreba, a u arhitektonskom pogledu to je radionica arhitekture koju vodi Goran Rako. Dakle, mi smo bili u mogućnosti se kandidirati i upravo osvojiti, s obzirom na naše aktivnosti, pogotovo obnovu poslije rata i vraćanje života u grad Vukovar, nagradu Sileto koja govori o najboljem muzeju Europe u tom jednom među odnosu između zajednice i muzeja i gdje smo tu nagradu osvojili između 49 muzeja iz 24 europske zemlje. Naravno da je to bila i potvrda našeg rada, da nam je to i obveza, da smo u želji nastaviti takovim kvalitetnim radom i nastaviti se povezivati u ovoj zajednici, ali isto tako nam je to i garant da su vrijednosti kulturne baštine one koje mogu iznijeti sve one tegobe, zapravo sve one strašne rušilačke situacije koje su se dogodile u Domovinskom ratu i da uz jedno zajedništvo svih koji su u to uključeni, da uz jednu skrb o baštini, da uz upoznavanje domaće evo i svjetske javnosti o događanjima, ali i o vrijednostima baštine i događanjima u Domovinskom ratu koji nisu cilj samima sebi, nego da upravo na toj žrtvi koju je Vukovar podneo, mi gradimo budućnost i da govorimo o tome koliko je vrijedno na baštini i na svim ovim vrijednim spomenicima kulture graditi budućnost. Zato su nam izuzetno važne radionice i različita predavanja u kojima sudjeluje naš veliki broj učenika i djece iz predškolskog uzrasta, znači iz naših vrtića i također iz osnovnih i srednjih škola sa kojima radimo kroz radionice upoznavanja sa prošlošću i vrijednostima baštine Vukovara, ali koje također uključujemo ih u naš program, pa oni sudjeluju i u nizu naših priredbi, bilo plesom, pjesmom, instrumentima, bilo da se uključuju u Noći muzeja kao naši suradnici, čuvari, vodiči kroz prostor i gdje smo stalno u tom prisutnom interaktivnom susretanju. Posebno nam je drago da oni najmlađi, a to često doživljavamo, dovode u muzej svoje bake, djedove, roditelje ili svoje prijatelje, jer im, s obzirom da su bili na radionicama, žele pokazati ljepotu ovoga muzeja, odnosno svoga grada. Mi imamo na stotine dječjih radova u kojima oni zajedno sa svojim pedagozima izražavaju
svoju ljubav prema sredini, prema prijateljima, roditeljima, prema gradu u kojem žive, u kojem izražavaju radost zapravo života, i to je i nama također onaj podstrek da sve ono što smo činili u vrijeme dok je grad bio razrušen, ne želeći vidjeti stvarnost oko sebe, nego gradeći ga za budućnost i vjerujući u tu budućnost, da je sve bilo na pravom putu i da smo evo danas se našli svi zajedno u ovom prekrasnom gradu na Dunavu sa prelijepim šetnicama, gradu pokošene trave, cvijeća, obnovljenih spomenika kulture, i gdje naravno još uvijek trebamo, i to nam je i osnovna zadaća, skrbiti o međusobnim odnosima, zajedništvu, kako bi evo ta utemeljena evo stvarnost bila siguran temelj i za budućnost. Kad se osvrnemo unazad, gotovo je nemoguće i zamisliti, a kamoli realizirati u isto vrijeme, obnovu dvorca, planiranje stalnog postava i održavanje brojnih manifestacija. Danas često kad imam priliku pogledati u prošlost, a to su situacije kada dolaze grupe ili prijatelji koje krenem voditi kroz muzej i gdje je polazna točka da vide kako je muzej izgledao nakon što smo se vratili, odnosno nakon Domovinskog rata. Dakle, često puta doživljavam sama kao da sa strane promatram te fotografije i kao da to nije bila stvarnost u koju smo se vratili, jer iz ove današnje perspektive je naprosto nevjerojatno da je grad mogao biti i toliko srušen i da bi u tome gradu, u toj ruševini bilo ikakve nade da se on može obnoviti. Međutim, dan po dan je se događao, tu je bilo veliko okruženje svih koji su nastojali i koji su vjerovali u budućnost toga grada. Tu je naravno Ministarstvo kulture sa svim svojim službama, konzervatorski odjel u Vukovaru, stručne skupine koje su brinule o arhitektonskim rješenjima, o zaštiti spomenika, dakle naši muzealci, kolege koje smo evo ovdje u toj ruševini započeli rad, a evo vremenom dobivali i mlade kadrove, i gdje smo svi vjerovali da je to ispred nas. Zapravo se ni ne može sagledavati cjelokupna prošlost niti cjelokupna budućnost, nego onaj trenutak u kojemu iz nečega ili iz ničega možete napraviti nešto. Naši gosti koji su nam dolazili raditi zajedno sa nama, naše manifestacije su nam također dodavali dodatnu snagu. Jer ako govorimo o trenutku kada mi otvaramo muzej i kada je Zagrebačka filharmonija izrazila želju da svoj prvi koncert u prvim mogućnostima otvorenog muzeja održi upravo u Vukovaru, onda to znači da su oni svojim dolaskom također izražavali strahopoštovanje, rekla bih, žrtvi Vukovara i svemu što se ovdje dogodilo, ali isto tako ispoljavali svoju veliku emotivnu želju da doprinesu tome kulturnom segmentu glazbenom grada Vukovara. I taj prvi koncert koji je održan ispred dvorca Jelcu podne na temperaturi od 35 stupnjeva, gdje su se rastezale žice, pucali instrumenti, ali izvodeći Beethovenu heroiku, oni su dali nevjerojatnu snagu i nama koji smo im bili domaćini ovome gradu, ali također i sebi. I to je bio podstrek da filharmonija, rastući sa mladim kadrovima, svake godine od tada dolazi u Vukovar, održava svoj koncert, prvo prateći uopće razvoj grada, znači od srušenog dvorca, imali su koncert u srušenoj crkvi Svetih Filipa i Jakova, ali onda i u obnovljenom crkvi i u obnovljenom i tada već osposobljenom Hrvatskom domu. I nakon 20 godina, znači točno na isti datum kada su održali prvi koncert 27. svibnja ispred obnovljenog dvorca Elc, znači napravili su koncert sa istim programom koji je bio i prije 20 godina pred više od 700 ljudi u Perivoju. Dakle, jedan veličanstveni događaj i ta snaga koja evo emotivno povezuje i nas domaće, a i naravno goste koji dolaze. Također niz kulturno-umjetničkih društava koji su dolazili sa nama rekonstruirati
običaje uz adventske svečanosti. Prvi su iz podravskih Podgajaca, a zatim smo željeli, tako smo to i organizirali, da svake godine dolaze iz drugih krajeva, objedinjavajući opet Hrvatsku u toj raskošnoj različitosti, ali opet u zajedništvu i ljepoti tradicijske kulture. Dakle, od Dubrovnika, Šibenika, naših otoka, Istre, sjevera Hrvatske, naravno Baranje, i gdje su oni po svojim običajima pokazivali tu raskoš tradicijske kulture, ali gdje smo i mi tada već ponovno formirana društva kao što su Dunav, Kolo, jeli objedinjavali u te zajedničke programe i pokazivali običaje iz našeg prostora. Upravo vam to daje snagu, upravo to govori da sve to što se događa ima svoju težinu i svoje vrijednosti, i kada vidite zadovoljstvo i na našim posjetiteljima i na samim izvođačima, onda shvaćate da ništa nije zapreka, da se sve može napraviti, samo evo potrebna je ta izuzetna vjera da je sve moguće i da znate da ono što radite svakako ima svoje temelje, ima svoj odraz prema sredini u kojoj živite. Povodom Dana pobjede domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru položeni su vijenci i upaljene svijeće za sve poginule hrvatske branitelje i civile u Domovinskom ratu. Bila je ovo prilika i za zahvalu svima koji su sudjelovali u akcijama koje su dovele do oslobađanja okupiranog teritorija Hrvatske, kako kroz redarstvene akcije, tako i kroz proces mirne reintegracije. Bitan dan, 5. kolovoza 95. godine, velika pobjeda, briljantna pobjeda Hrvatske vojske, oslobađanje naših teritorija. Dan domovinske zahvalnosti, kad se zahvaljujemo ovdje, mi ovdje danas na groblju u Vukovaru, i tako na taj način svim braniteljima koji su dali živote za Hrvatsku. 5.8. bio sam u Šibeniku i čekao sam, još sam bio u sastavu vojske, nisam, s obzirom da je bila situacija takva da sam bio u logoru, izašao iz logora i onda nisu me angažirali u tu akciju. Ali sam očekivao da bi bio, međutim, evo, nisam, ali bio veliko zadovoljstvo i biti blizu toga. I drugi dan sam ušao u Knin, onako čisto privatno, nije bilo vojno. I emocije su bile neopisive, ne može se opisati. U gradu heroju uspješna akcija Oluja značila da će uskoro i za Vukovar doći Dani slobode, pa ovaj datum uvijek doživljavaju posebno emotivno. Danas se sjećamo najsjajnije vojno-redarstvene operacije Oluja, kojom je ne samo oslobođeno 20% hrvatskog teritorija, nego što je ona bila preduvjet za mirnu reintegraciju istočne Slavonije, Baranje i zapadnog Srijema, i što je nakon 5 godina rata donijela dugo očekivani mir u Republiku Hrvatsku. Iz Vukovara je poslana jasna poruka oko dolaska predstavnika srpske nacionalne manjine, sada članova vlade, na proslavu u Kninu. U Knin, kao i u Vukovar, 18. studenog se ne dolazi ako imate želudac, nego ako to imate u srcu. To je vrlo bitno i žalosno je, evo, da se s Olujom trgovalo između koalicijskih stranaka HDZ-a i SDSS-a. Da je to u biti sve jedan veliki folklor pokazuje upravo ovaj današnji dan ovdje u Vukovaru, gdje nemate predstavnika SDSS-a, iako su svi bili pozvani. I kao gradski vijećnici danas nisu došli ovdje, što znači da upravo stranka koji pripada Boris Milošević i dobar dio njenog članstva, odnosno vijećnika, i dalje ne priznaje Oluju kao vojno-redarstvenu akciju, nego gleda na nju u jednom drugom kontekstu, i zato danas nisu bili tu, niti su bili prošle godine, niti su bili na bilo kojem drugom blagdanu kojeg obilježavamo na području grada Vukovara. Bijeli križevi simbol su ratnih strahota i krvave cijene koju je Vukovar platio za hrvatsku slobodu. 1991. počela je Vukovarska kalvarija, a put do konačne slobode išao je upravo preko Oluje. I bilo bi to sve što smo pripremili u ovotjednom izdanju emisije Vukovarska kronika. Sljedeći susret zakazujemo vam točno za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav iz sunčanog Vukovara.